Dobar dan i dobrodošli na Daniel Projekt kanal. Ja sam Daniel, radim ovo što radim, repliku Lamborghinija Reventona. Evo, možete pogledati sljedeće u prilogu što sam snimao prošli tjedan, znači što sam radio ovaj desni blatobran. I evo, nekad se više osjećam kao umjetnik nego kao mehaničar, ali evo, preživit ćemo nekako. U sljedećem minutama sljedećim vidit ćete kako su tekli radovi, malo je kiša ometala i evo koliko uspijem da se konsolidiram, što bi ovi rekli, i evo nešto uspijem malo i snimiti i objaviti. Evo, uživajte koliko ko može. I eto. Evo kako sad rubovi izgledaju. Vjerovatno će još biti gitovanja sa strane gdje malo još da se to ugladi i bolje popravi, ali evo, barem za sad da ne bi se možda zapračio ili nešto, tako da se ne bi porezao. Ovdje moram izbušiti jednu rupu koja će držati ovaj nosač kao što imam i na drugoj strani. On bi trebao tako da dođe. Nosač koji za sad samo privremeno treba da pridržava cijelu ovu vam stranicu koja će doći, dok onda ne napravim i ovdje. Ovdje moram jedan nosač i ovdje na čušku. Nakon pričvršćivanja nosača došlo je vrijeme da razmjerim ovo što trebam, znači za ovaj nosač ovdje. Znači njegovu točnu lokaciju gdje treba da stoji. Kako sam se riješio onoga gipsanog kalupa, sada imam malo više mjesta u radioni da mogu se i okrenuti. Eto. Međutim, eto, jedno uvijek kad izbacim dođe nešto drugo. Jer eto, radim kao kućni majstor sve i svašta i onda uvijek nešto treba, uvijek nešto... Ajde, ostavit ću, žao bacit i eto. Sad to se napuni ovo sve.
I taman dok sam to opcrtavao, došli su novi oblaci, čuo sam grmljavinu i ajde opet sve idi pokri nazad auto da ne pokisne, pošto stoji vani. I eto, već mi dodijalo to. I taman kad sam pokrio najlonom auto, ona je krenula padati. Pljuštalo je pravi jedan ljetni pljucak. I pošto je stala u kasno večernjim satima, nisam više htio ništa ni raditi, sam znao da će brzo i mrak past i nisam ni bolje imao. Subota, evo, konačno malo vremena, a i vrijeme će poslužiti. Krenio sam, evo, razmontirao sam ovu stranu da obilježimo otprilike rupe gdje trebaju biti na ovome blatobranu, znači s ovog sam prenio, tu moram ovdje bušiti i tamo, pa ćemo vidjeti dalje onda šta je. Znači, što veći broj okretaja, pošto je taj polijester fiberglass, jel? Ovaj nosač koji sam isto privremeno napravio, znači tako ću morati na drugoj strani. Sad sam stavio ovaj lim, ono ranije što sam pokazivao bio u snimkama, znači sve isto tako ide i na drugoj strani. Poslije kad budem ovo radio, morat ću napraviti jedan panel odavdje, isto koji to zatvara oko šarke za vrata, fino da je kako treba biti. Onda ću na njima možda napraviti isto nosače da prolaze kroz ove limove, a ove odbacujem, poslije ću odbaciti. Sada mi je bitno da ja to stavim zbog drugih stvari na drugoj strani, znači da napravim tako isto kao ove, pa ću moći, što kaže, fiksirati ovaj blatobran zadnji na onoj strani.
Ovaj nosač mi se ovdje ne sviđa. Ide tamo, onda mota, onda ništa bez veze to što sam pravio. Da, imam ove komade i onda ću probati njih staviti za vart, osjeći. Malo će ljepše izgledat. Osjekao sam ovaj dio i sada bi to trebalo ovako nekako da stoji. I pripremio sam vamo stegu gdje ću zavariti ovaj nosač, kao i na ovoj strani. Znači isto ovdje još ima malo zafrkancije. Moram prvo ovaj, pa onda ovaki drugi koji stoji vamo dole. Znači moram njega osjeći kako treba i da se zavari. Zavareno i bolje izgleda. Ima neki smisao. Bolje nego ono što je bilo. Ovo sam isto vamo prošao. Sad moram naći dobar pravac ovoga dijela ovdje gore. Da je kao i na onoj strani. Ovaj sam isto uhvatio nosač. Samo moram još razmjeriti da vidim da li se šta pomaknilo. Onda još ostaje mi ovaj vamo dio, moram staviti čep i onda navariti onaj dio, moram i njega osjeći, znači ovaj dio izbaciti ovaj dio i onda bi on trebao tako stajati i onda je to već malo bolje nego ono što je bilo bez veze. Odsjekao sam ovaj dio, sad bi on trebao nekako da dođe, evo ovako. Probao sam ovo da napravim, ovaj nosač ovdje prije nego što ovog napravim, ali šta se desilo? Nema mi šta držati cijeli blatobran, težak, onda ceba, naginje sve, tako da ću morat prvo ovo zapikat, pa vidjeti gdje će doći šaraf, pa onda stavi cijelu plastiku i vidjeti onda vamo gdje će doći taj nosači koji fali, onaj tu gore, ovaj što je pao, evo ga dole. Znači tako nekako mora on da stoji. Ova strana mi je spala, ja mislim taman ona kad se bude digla, to će biti to. Moći ću i ovu stranu stegniti. Sad, znači da pokažem na ovoj strani, ali je ljepše za vid. Znači od ove gornje vršike, gornjeg vrha, znači ovoga blatobrana ruba, do druge tamo strane ima, mislim, oko, što sam sad bio mjerio, 204 cm. 204 cm, znači to mu je širina zadnjeg kraja. Gledao sam malo u ovim nacrtima koje imam.
nije to toliko, 205,5, znači ostaje mi znači centimetar i pol, znači odavde do vam, što je prihvatljivo s obzirom ako bi još malo gitovo i dok dođe još koji milimetar boje, tako da bi to trebalo isto biti sve ok. Evo imam tih nacrta koje sam sam pravio. Ima nešto što sam malo neke imam tako to sve je bilo od šasije, znači imam i neke nove nacrte, imam neke skice što sam skinio s interneta od prije davno, znači kako sam to sve imam tu negdje, ali sad ne mogu naći. Imam nacrt nove potnice koja je još točnija od moje. Znači, ne mogu jednostavno jednom rukom ovdje sad naći. Kaki. Negdje se ona sad zagubila. Evo. Neću sve pokazati. Ovo je još podnica koja je, znači, cijeli podnica, jel? Ona je još točnija u odnosu na ovu moju. Tako reći skoro kao original. Evo, nakon 2,5 sata napravio sam ovaj desni blatobran, odnosno našao sam ga u poziciji gdje je trebalo da dođe. Bilo je malo problema tokom mjerenja jer nije bilo precizno. To su sve tolerancije na nosačićima, pa malo na ovim vicima što sam utopljavao bio u ove blatobrane. I evo, nakupi se malo milimetar van, milimetar nama i onda bude malo problem, ali evo, nešto ćemo moći se da navuče, što kaže, navučemo, nategniti malo i malo njegdje gita i nešto, vidit ćemo, nešto ćemo smisliti. Evo, da pokažem. Znači, uspio sam koliko se vidi. Ima malo normalno razlike, lijeva i desna strana, ipak je to ručni rad. Ne može biti 100% sve, ali evo probat ćemo dobiti na kraju. Malo ovdje sam isto bio ove provizore, nosače što drži to je sad dosta čvrsto. Kažem, oni na toj strani. Na toj strani, znači, dok ne dođe sad jedna oplata ovdje koja će se normalno hvatati na ovaj lim i do ovog okvira vrata, onda će to normalno ovaj dio ljepši će biti i bolje će se to sve napraviti. Kako izgleda odavde. Znači, kad se pogleda malo ovako ili ovako, ima neku simetriju. Odmah sad ljepše popunjeno. Sad, dalje vidit ćemo šta kako. Ne mogu puno, nešto sam ja sad bio skužio. Znači, došao sam sad do neke spoznaje, ima još neki manji stvari koji mogu napraviti, eventualno možda ako bude sa tim vratima, recimo da ove vrata vozača su vozača, znači mogao bi to i onda dolazim da trebam krov. Jer sad on kao završno što pokriva sve, spaja se. Evo, ima dodirnih točaka i sa ovim stupom i sad nazad ovim. Kako se zovu, kišmiševa ova krila, ovi otvori ventilacijski. Trebao bi one dvije cijevi mijenjati, trebao bi šajbu drugu. Prije toga bi morao šajbu
Da, znači šajbu ja nađem neku, recimo čuo sam Fordovi, ali ne znam točno koji model Forda. To je to, evo, za danas ništa više od rada i gledanja. Ne znam i sam. Eto, hvala na pažnji i do slušanja. Hvala vama i gledanja. Ko da radim na radio stanici. Evo ovako. Ajde, iako ne bude to da se registrira, opet, eto, nek stoji negdje kao ukras. Evo, ako je u Imotskom mogli, ako su mogli tamo napraviti od kamena Mercedes i taj Mercedes ipak, eto, nešto vrijedi, nije baš da je bezvrijedan. Sve je to neko morao napraviti. Tako da nadam se, evo i ovo, ajde, da me neki su, eto, da me, evo, koji me ne shvaćaju, da me barem shvate, a ovi, evo, koji shvaćaju sve, ja im se zahvaljujem, znači zahvaljujem vam se. Šta još da kažem, ništa više, eto, svako dobro, pozdrav, vidit ćemo dalje šta ćemo, eto, živjeli.